mogu vam reći više od onoga što sam već rekao, jedino bih sugerirao svima da kada im donose u lokalima piće da otvaraju pred njima. A prijemljeno da slažne vijesti koje su se nekako lažne vijesti? Lažne vijesti, koje su kako biste mislite lažne? Pa lažne informacije i razne lažne fotografije o pozljeda i to. Ako je to zaista lažno, onda me brine, da. Protiv toga se ne možete efikasno boriti. Pa treba li to oštro kažnjavati? Kako? Uvijek je to samo korak prema policijskoj državi i teroru. Dakle, vi i ja možemo prezirati one koji to rade, ali tu su malo i službe za kasnije. Trebalo je na to reagirati možda dan, dva ranije. Pa i odagnat strahove i tlapnje i slutnje i nespokoj koji se vuku među ljuda, ali izgleda da nije ništa gore od onoga što smo vidjeli prvi dan. Taj rat protiv interneta je uzavljeno. Možda je mogla dan, dva ranije. Prije dva dana sam... Ali nije mogla spriječiti ovo. To država ne može.